Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav u emisiji u kojoj predstavljamo projekt Učimo, radimo, živimo. Današnje gošće su Martina Stojkić iz grada Karlovca, savjetnica za EU fondove, gospođa Ivana Latković iz Pouke, ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Karlovac i Monika Vlašić-Dropulja iz ženske grupe Karlovac Korak. Evo, svi ste uključeni u projekt, nositelj je grad Karlovac. Pa evo, gospođo Stojkić, možete li nas upoznati o kakvom je projektu riječ? Može. Kao prvo, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Projekt Učimo, radimo, živimo je projekt grada koji je prijavljen na natječaj podrška socijalnom uključivanju i zapošljavanju marginaliziranih skupina. S provedbom projekta započeli smo 1. travnja prošle godine i traje do 1.10.2020. godine. Njegova vrijednost je nešto manje od 542 tisuće kuna i projekt je u 100%-nom iznosu financiran iz Europskog socijalnog fonda. Inače, projekt se bavi sa dvije ciljane skupine građana. Prva ciljana skupina su socijalno osjetljiva skupina građana, dugotrajno nezaposlena, kojima je potrebna pomoć i podrška u pronalasku posla, zaposlenja, to jest pomoć na tržištu rada. Tako da, kako bi to ostvarili, na samom početku projekta grad Karlovac je u suradnji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje u Karlovcu napravio jednu analizu tržišta kako bi vidjeli koja su zanimanja potrebita i definirana su dva zanimanja, to su zanimanje računovođe i dadilja. Nakon toga smo raspisali javni poziv na koji su se mogli javiti svi građani koji su zainteresirani za pohađanje tih programa, to je za stručno osposobljavanje, s tim da su građani morali zadovoljiti uvjete natječaja. Nakon toga uspjeli smo dobiti 25 dugotrajno nezaposlenih osoba koji su pohađali i završili programe. Osim stručnog osposobljavanja, za sve polaznike bile su organizirane i individualne i grupne radionice na temu unapređenja mekih vještina, kao što su pisanje životopisa, pisanje zamolbi, zatim razgovor s poslodavcem, sve ono što njima dodatno može pomoći u traženju zaposlenja. Druga ciljana skupina s kojom se projekt bavio, to su stručnjaci koji rade s marginaliziranim skupinama. To su bili stručnjaci i iz civilnog i iz javnog sektora i u okviru projekta njih 15 je pohađalo edukaciju na temu socijalnog mentorstva. U okviru projekta također smo zaposlili i voditelja projekta, čija plaća se u potpunosti financirala iz Europskog socijalnog programa i evo ta osoba se upravo nedavno zaposlila, što je još jedna dodatna vrijednost ovakvih europskih projekata. Ono što bi još naglasila razlog zašto se išlo u ovaj projekt je činjenica da postoje i marginalizirane skupine kojima je potrebna pomoć, a i stručnjaci koji s njima rade, koji kontinuirano trebaju unapređivati svoja znanja kako bi mogli pružiti najkvalitetniju moguću pomoć i podršku onima kojima je to najpotrebitije. Tako da ovaj projekt objedinjuje te obje skupine. Uh-huh. Pa evo, vratit ćemo se još možda malo da još neke detalje čujemo ovoga vezano za to koje su to marginalizirane skupine, već ste rekli, ali malo da još pojasnimo i koja je zapravo vrijednost ovakvog jednog projekta, koje su njegove mogućnosti i što evo grad lijepo zna iskoristiti ta europska sredstva. A opet evo izabrali ste partnere koji su relevantni da realiziraju ciljeve projekta, pa evo gospođo Monika Vlašić-Dropulja, ženska grupa Karlovac Korak, znamo, bavi se isto tako možda ranjivim skupinama, možemo to tako reći, ranjivim skupinama društva, to su uglavnom žrtve obiteljskog nasilja, ali i šire od toga, možemo to reći, kroz mnoge vaše projekte. Pa evo, malo nam ukratko recite par riječi o Koraku za one koji možda ne znaju, pa da steknemo uvid
i kontekst zašto ste evo u ovom projektu i što ste mogli ponuditi. Da, ženska grupa Korak sada već 19 godina samostalno se bavi ljudskim, ženskim pravima i dječjim pravima. U sklopu našeg rada imamo sklonište za žrtve nasilja, imamo SOS telefon, imamo savjetovalište za prevenciju nasilja gdje nam se mogu obratiti ljudi koji trebaju pomoć. Imamo mnoge projekte, djelujemo kroz odjel za razvoj i projekte gdje pišemo i prijavljujemo se na natječaje, te u sklopu njega radimo i edukacije recimo za druge institucije ili organizacije koje nas trebaju. I tako smo se zapravo i našle u ovoj priči sa gradom koji je provodio ovaj projekt i podugovorili su nas zapravo za rad sa svojom ciljanom skupinom. Mi smo u sklopu tog projekta radili sa korisnicima koji su dugotrajno nezaposleni, znači van tržišta rada su već preko godinu dana, što znači da su već dio jednog začaranog kruga gdje ili su teško zapošljivi pa su neke struke koja nije zapošljiva i trebaju zapravo pomoć, više potica i podršku da se vrate natrag na tržište. Mi smo sa njih 25 radile grupno i radile smo individualno. Važno je da se kombiniraju ove dvije vrste rada, jer kod grupnog rada njih 12, kako je bilo kad smo ih podijelili, njih 12 se nađu na jednom mjestu i oni su zapravo potpuno različiti ljudi, a koji imaju neke slične sudbine. I oni se tu povežu i ta grupna podrška i ta grupna dinamika je zapravo ono što ih tjera da traže posao, da se motiviraju, jedan drugog bodre, pa se tu rađaju neka prijateljstva koja su i sad ostala jaka i slično. A za one koji su možda malo sramežljiviji, za njih možda i nije toliko važan taj grupni rad, zato to uvijek podupremo sa tom individualnom komponentom, radom jedan na jedan sa trenerima za zapošljavanje, gdje oni individualno mogu reći gdje bi oni htjeli raditi, gdje se vide, pa dobe malu pomoć oko životopisa. Često je to bila neka tehnička pomoć, osobito kod osoba koje su nešto starije dobi, a ne kod mladih osoba. Zatim smo s njima znači jačali te njihove vještine i ono što je tipično za rad sa marginaliziranim skupinama je da im treba pristupiti sa više strana i zato je ovaj projekt zapravo super jer smo im mi nudili tu podršku individualnu, jedni drugima su davali grupnu podršku, a grad im je omogućio preko pouke verificirane programe osposobljavanja nakon kojih ih se šestero čak zaposlilo, što je jako dobar rezultat. Evo, vi ste već u nekim drugim projektima pružali to takozvano socijalno mentorstvo. Je li to ovo što ste već sada rekli ili je to neka još dodatna neka usluga? Što ste konkretno vi sa njima radili? Na koji način? Čuli smo već, evo, možda malo još detaljnije. Socijalno mentorstvo je dodatna usluga. Ona se odnosi na rad sa korisnicima zajamčene minimalne naknade. To je jedna usluga koju smo mi osmislili u Koraku u proljeće 2019. Zapravo smo osmislili jedan svoj model. Preuzeli smo model od nekadašnjeg Ministarstva zdravstva i onda smo kroz svoje iskustvo rada sa marginaliziranim skupinama ga oblikovale. Oduzele smo mu malo papirologije koje ne trebamo jer smo ipak udruga civilnog društva. I dodale smo mu malo više života, malo više rada sa korisnikom, više jedan na jedan. Znači to socijalno mentorstvo bi zapravo uključivalo rad socijalnog mentora i korisnika u svim područjima života. Ono se ne odnosi samo na zapošljavanje, nego se tu radi na obrazovnom segmentu. Potiče se osobu da možda završi neki strani jezik. Ako nije završio srednju školu, da završi srednju školu. Potiče ga se na bolje odnose unutar obitelji, znači ulazi se u neku dublju komponentu, to bi bio neki psihosocijalni rad. A socijalni mentori mogu biti osobe koje rade inače sa marginaliziranim skupinama, pa bi to bili socijalni pedagozi, psiholozi, socijalni radnici, odnosno osobe koje već imaju te vještine i stekle su ih kroz obrazovanje, a sada ih samo trebaju izbrusiti. I onda smo mi dobili priliku raditi zapravo sa tih 15 ljudi
koje nam je dao grad sa stručnjacima koji se bavi marginaliziranim skupinama i onda smo s njima brusili te vještine kroz radionice. Bili smo i u Selcu gdje smo održali zadnji dio programa i to je zapravo dodana vrijednost. Ono što je Martina rekla, da zapravo ti stručnjaci se moraju stalno usavršavati i stalno raditi na sebi kako bi mogli pomoći drugima. Dakle, više razina korisnosti projekta, ne samo za one krajnje korisnike marginalizirane skupine, nego evo i za stručnjake koji rade s takvim osobama. Gospođo Latković, evo, ravnateljica ste Pučkog otvorenog učilišta Karlovac, pouke, pa evo uvodno samo da čujemo par riječi koji je sve vaš djelokrug rada, koje sve programe nudite, kome zapravo su oni namijenjeni, pa ćemo onda evo se osvrnuti na ovaj projekt, na ulogu u projektu. Hvala lijepo. Pučko otvoreno učilište Pouka je ustanova koja se bavi obrazovanjem odraslih. Kad kažemo obrazovanje odraslih, tu se misli na starije od 15 godina. Gornja granica ne postoji i spektar našeg djelovanja je izuzetno širok i velik, jer smo ustanova koja na jednom mjestu pruža ono što je kome potrebno. Pa to znači da su tu i programi osnovne škole, osnovnoškolskog obrazovanja odraslih, gdje je kod nas trenutno jedno 80-ak ljudi u sustavu. Zatim je tu sustav srednjoškolskog obrazovanja preko 3-godišnjih, 4-godišnjih programa. Zatim su tu programi osposobljavanja, nekakvih 80-ak programa koje nudimo sa različitih polja šumarstva, građevine, turizma, ugostiteljstva, dakle sve što je potrebno na tržištu rada. Tu su programi usavršavanja, to je jedna ona viša stepenica, dakle, i tu je sad niz nekakvih, ovo su sve formalni programi, znači, priznati od strane ministarstva, dakle, kad osoba završi, upisuje to normalno u radnu knjižicu, i tu je sad niz nekakvih neformalnih edukacija, nekakvih užih specijaliziranih, dakle, edukacija sa, recimo, polja javne nabave, zatim tu su pripreme za državnu maturu i tako dalje, već ovisno što se na tržištu pokaže potreba. To je uistinu širok spektar, ovo je bilo vrlo kratko, ja vjerujem da ćemo imati priliku kroz neku drugu emisiju malo više čuti detaljnije o svim vašim programima i o načinu rada, koji je zapravo vrlo fleksibilan i prilagođen baš odraslim osobama od kojih mnoge i rade i trebaju nekako naći vremena za obrazovanje. Evo. Pa ja obično kad ovo govorim, kad predstavljam učilišta, ja to uvijek kažem ovako u jednom dahu, jer odlično ste to rekli, doista širok spektar i o tome bi se moglo pričati dugo i ja uvijek kad polaznici nazovu ili pošalju mail, ja uvijek kažem ajde došetajte do nas, radimo svaki dan od 8, ujutro do 8, navečer, sjednite, porazgovarat ćemo, pa i sada sukladno novim uvjetima, dakle i mogućnostima epidemiološkim, pa i tu ćemo porazgovarati i onda je to druga priča, kad se stekne nekakva slika, jer puno puta vam dođu polaznici s nekom idejom, a na kraju iziđu sa sasvim drugim nečim van, tako da evo ga, to i vi najbolje znate. Ali u svakom slučaju naći ćete nešto što će im odgovarati i gdje će se moći prepoznati. Pa evo, konkretno u ovom projektu, koje ste programe provodili, kako je to izgledalo, evo kakva su vaša iskustva? Pa evo, ja sad kad slušam, dakle, što su gošći prije mene rekla, ja bih na kraju rekla da je to jedna lijepa zaokružena cjelina na kraju nastala, gdje, evo, mi smo, naša uloga je tu bila, dakle, da provodimo dva programa, to je program za dadilje osposobljavanja, dakle, i za računovođe. Kod nas u pouci su oni dadilje odradili teorijski dio nastave, a praktični dio nastave su odradili u različitim obratima gdje kome je već odgovarao. Na tome obratima veliko hvala, inače imamo jednu lijepu suradnju diljem grada i reći ću županije, dakle, tako da se kod nas u pravilu odrađuje teorijska nastava, praktična negdje izvan. Što se tiče ovog drugog programa, srećom, evo, to možemo sve ponuditi kod nas, nismo ovisni o tim vanjskim, dakle,
dakle knjigovodstvenim obratima, jer imamo registrirano, imamo našeg zaposlenog računovođu, dakle koji onda može te programe održavati kompletno i teorijski i praktični dio u samome učilištu. Na kraju priče, mislim da je bila odlična suradnja, zahvaljujem gradu na odličnom odabiru polaznika. Jedna vrlo lijepa grupa je to bila, evo mi kad smo razgovarali uvijek smo se u superlativima govorili da se baš su se, iako marginalizirane skupine, ali željne svakako, samo im trebate naći načina, treba pristupiti na pravilan način, uzeti neke i drukčije metode poučavanja i pristupa osobi, čovjeku i onda ta priča na kraju završi kako je završila, da imamo 25 polaznika koji su završili taj program. Mm-hmm. Gospođo Stojkić, evo kad kažemo marginalizirane skupine, ranjive skupine, možda bi bilo dobro da malo i pojasnimo. Dakle, to su ljudi koji su se našli u nekoj situaciji gdje im je potrebna, recimo, pomoć. Društva, onih koji mogu pomoći. Dakle, tu su i stručnjaci iz različitih segmenata. Socijalno mentorstvo, konkretno profesionalno programi, grad Karlovac koji i inače se trudi biti socijalno osjetljiv kroz različite, od nekakve ekonomske, financijske podrške, pa nadalje, evo i ovaj projekt je jedan vid toga. Koje su to skupine, možemo malo još konkretnije da nam Naravno. Kažete pa da još zaključimo. Pa, europski natječaj, oni, recimo ovaj natječaj, on je propisao koje su to socijalno osjetljive skupine koje se mogu kroz ovaj natječaj educirati, dodatno usavršavati, pomoći im se traže za to zaposlenje. I socijalno osjetljive skupine su tu bile definirane kao dugotrajno nezaposlene osobe, to je bila jedna skupina ljudi, moraju biti nezaposlene ili duže od 6 mjeseci ili duže od 12 mjeseci. Zatim, također, ostali prihvatljivi korisnici ovih aktivnosti mogli su biti beskućnici, pripadnici romske nacionalnosti, zatim osobe s invaliditetom i korisnici minimalne zajamčene naknade. Kada smo 2017. godine, kada je izašao ovaj natječaj, kada smo pisali prijavu, zapravo pronašli smo jednu osobu u našem centru za beskućnike koja je bila zainteresirana sudjelovati u ovom projektu. U međuvremenu ta osoba se zaposlila. Također smo, što je odlična vijest, također smo imali jednu osobu s invaliditetom koja se u međuvremenu zaposlila i jednu osobu romske nacionalnosti koja se također u međuvremenu zaposlila, tako da svi naši korisnici su bili ili iz ove skupine dugotrajno nezaposlenih osoba ili korisnici minimalne zajamčene naknade. Što se tiče grada, grad također još svake godine u svom proračunu izdvaja znatna sredstva za pomoći socijalno najosjetljivijoj skupini i to u skladu sa gradskim programom za socijalnu skrb, tako da je ove godine izdvojeno nešto manje od 3,7 miliona kuna u te svrhe i najviši iznos od toga ide za pomoći za troškove stanovanja, zatim tu su još pomoći umirovljenicima, pomoći socijalno ugroženoj djeci i mladima, pomoć u prehrani i skrb o starijim i bolesnim osobama. Tako da i ovim mjerama koje grad financira iz svog proračuna i projektima kao što je Učimo, radimo, živimo i slični projekti, grad pokazuje svoju i društvenu i socijalnu osjetljivost prema tim skupinama i kontinuirano pokušavamo detektirati probleme koji se javljaju u društvu kako bi ih ili spriječili ili smanjili i podigli kvalitetu života naših sugrađana. Također, ono što je jako bitno, svi rezultati koji se postižu u tom području nikako ne bi mogli se ostvariti bez ove jedne međusektorske suradnje. Kao što sam već prije puno puta rekla, sa ženskom
grupom Korak Karlovac imamo dugogodišnju uspješnu suradnju, također i sa Savezom udruga osoba sa invaliditetom, sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje u Karlovcu, sa Centrom za socijalnu skrb, evo sada i sa Pučkim otvorenim učilištem Pouka. I ta suradnja će se definitivno i nastaviti kako bi pomogli onima kojima je to najpotrebnije, i nastavit će se i u sljedećoj financijskoj perspektivi koja nam započinje sljedeće godine. Ono što znamo, a što se tiče EU sredstava, da će se i u narednih 7 godina financirati 5 prioritetnih područja, a jedno od tih područja se zove Socijalna Europa, i u okviru tog prioriteta upravo će se financirati ovakve aktivnosti koje se odnose na obrazovanje, na stjecanje vještina i na socijalnu uključenost. Evo, hvala vam evo na gostovanju i hvala vam za ovaj doprinos društvu. Vjerujem da sve imate lijepa iskustva i onu radost koju osjetiš kad vidiš da si nekome uistinu pomogao. Pa možda evo još da nekakve zaključne riječi, evo za kraj kažemo svaka po jednu rečenicu, dvije. Prema vašim iskustvima, Monika, možemo od vas. Što ovakvi programi, ovakva vrsta podrške znače ljudima koji se u nekom trenutku života nađu u jednoj možda teškoj situaciji i kada im pomognete da ostvare svoj potencijal, evo, koja je to kada ljepota? Kada čovjek prvi puta dođe, pa samo njima je teško i reći u kakvoj su se situaciji našli, i samo to što oni o tome ono kažu i mi kažemo razumijem te kako ti je sada i normalno je da se tako osjećaš i nisi sam i drugi su u takvoj situaciji, i onda kad se kroz rad sve više upoznamo, odnos se produbi i dođe do tog nekog odnosa povjerenja, i kad vidimo da je ta osoba postala samostalna, napravila nešto samostalno, pa nas zove pa kaže ja sam danas to i to i bilo je super, to je ono što nas tjera napred zapravo, pa osmišljamo nove programe i sve drugo. Gospođo Latković, evo, vjerujem da i vaše iskustva su bogata u tome kako se ljudi osjećaju kad osjete da je znanje moć, kad vide da koliko im poraste samopouzdanje, kad nešto nauče, savladaju, kad vide da imaju neke nove mogućnosti. Definitivno, to je najteže u ovom našem dijelu posla. Ja uvijek volim navesti primjer dvojicu naših bivših polaznika koji su, kad su došli prvi puta, onako teško smo uspostavljali kontakt s njima, i kasnije u razgovoru su rekli, meni se tako ostalo u sjećanju, da oni kad uđu u našu zgradu da osjete mir iz bolnice. I da se osjećaju kad idu k nama kao kada idu kod liječnika. Kad ideš liječnika, ideš sa nekakvim strahom, nešto iščekuješ što će ti reći. I mene su osobno, dakle, oni osvijestili, oni u biti dolaze k nama sa strahom, oni dolaze profesoru sa strahom, oni možda imaju nekakva loša iskustva ranija, možda im se nešto loše dogodilo, možda imaju nekakvo slabo samopoštovanje, dakle, i slično. U biti to je prva stepenica koju mi moramo svladati kad nam polaznik dođe, a onda dalje to bude lijepa priča za sve. Gospođo Stojkić, evo, zapravo ste rekli sve što grad nudi, ali evo, ja moram malo još staviti naglasak koliko je ljudima kada su u teškoj financijskoj prije svega situaciji, ali to je zapravo složena jedna kompleksna situacija i specifična za svakog čovjeka, koliko mu je teško zapravo tražiti pomoć, i možda je kriva percepcija u društvu da ljudi koji traže pomoć su nekakav teret društva, ali evo sa ovim projektom tim ljudima se daje i ono osnovno neko dostojanstvo, jedna prilika za dostojanstven život, pravo na rad. Je većina ljudi kada gleda možda neke naše rezultate koji su postignuti europskim projektima, uvijek se gleda da li postoji neka nova infrastruktura, da li je nešto izgrađeno, nešto vidljivo, i smatra se da je to veliko postignuće, ali za mene ovakvi projekti gdje su rezultati
tako reći, nevidljivi za većinu ljudi, su pravo bogatstvo, jer se pomaže čovjeku, pomaže se našim sugrađanima kako bi što kvalitetnije živjeli. I ja se stvarno divim ovim gospođama, jer one odrađuju najsloženiji rad, one zapravo rade s tim osobama. A ono što grad Karlovac može napraviti i što će nastaviti raditi je biti ta jedna potporna institucija, jedan potporni stup i civilnom sektoru, javnom sektoru, privatnom sektoru, kako bi zajednički nastavili s ovakvim aktivnostima i sa rezultatima. Hvala vam lijepo. Evo, želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i još mnogo, mnogo ovako lijepih korisnih projekata, a isto tako svim ovim korisnicima ovog projekta isto tako, evo, od srca puno uspjeha u daljnjem radu, a svima ostalima koji nisu ovoga puta se uključili, da se ohrabre u neki sljedeći projekt ili u neki od programa koji, evo, mogu sigurno naći i u pouci i kod ženske grupe Korak, isto tako podršku ako trebaju, i isto tako u gradu Karlovcu. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite dalje uz naš program.